Danas smo imali 30. redovitu sjednicu općinskog vijeća i imali smo 13 točaka dnevnog reda u prijedlogu koji je dostavio kolegi. Znači, imenovali smo odbor za poljoprivredu, donijeli smo odluku o uspostavljanju suradnje sa općinom Karpoš u Makedoniji, razmatrali smo prostornu osnovu prostornog plana općine Travnik, odnosno izmjene i dopune prostorne osnove. Imali smo također usvajanje nacrta poslovnika za zbrinjavanje akcionog plana za zbrinjavanje Roma. Imali smo usvajanje pravilnika o sistematizaciji radnih mjesta u javnoj ustanovi Centra za socijalni rad i tako određena rješenja za dodjelu građevinskog zemljišta smo također donijeli. To su neke osnovne, evo, najbitnije točke dnevnog reda koje smo imali danas na sjednici općinskog vijeća.